E, pozdrav svima, još jednom dobro došli na portal računalo.com. Moje ime je Božidar Komarić, ja sam magistar informatike, a danas ću vam pokazati nešto više o ovom zanimljivom prijenosnom računalu, hibridnom prijenosnom računalu koji istovremeno može biti i tablet. Njegovo ime je Sony Vaio Duo 13, kao što to i njegov naziv sugerira. On ima dvojaku funkciju. S jedne strane možete ga koristiti kao tablet, kao što vidite ovdje, a s druge strane možete ga koristiti i kao prijenosno računalo. Kao što i sami vidite, i ekran je osjetljiv na dodir. Dakle, odraditi na njemu možete sve isto kao i na normalno standardnom prijenosnom računalu, a možete, dakle, koristiti ga i kao samo tablet računalo, samo se spustite ovaj ekran i to je to. Ono što vam još prije samog testa, prije same recenzije, gledanja, ulaza i izlaza, rada u Windows operativnom sustavu, što ćete moći vidjeti tijekom videa, reći ćemo kako ćete u kutiji uz ovaj prijenosnik dobiti, naravno, punjač. Jedan zanimljiv dodatak, dakle, pretvarač iz HDMI-a u VGA koje može korisno dobro doći ako radite neke prezentacije. Možemo naravno staviti ovo čak i udarati po ekranu jer radi se o vrlo odličnoj zaštiti koja je pripremljena za ovaj prijenosnik. A također ono što je zanimljivo, jedan dodatak, a to je svjetlosna olovka ili digitizer stylus, kako zovu to u Sonyju, i koja radi naravno kao i svaka druga svjetlosna olovka. Dakle, na ekranu se pojavljuje točkica gdje će se odraditi taj klik, da tako kažemo, pritiskom na ekran, osjetljivo je čak i na pritisak, odnosno na snagu pritiska. Možete odraditi sve one stvari kao i recimo da radite s mišom. Kao što sam već spomenuo, naravno i touchscreen radi, funkcionira potpuno normalno, tako da možete koristiti ovaj prijenosnik, što je zanimljivo, na više različitih načina. Nešto više o ovoj olovci u našoj recenziji na našem portalu, a mi idemo ukratko pogledati što se ovdje sve nalazi od ulaza i izlaza, kako bi nam bilo jednostavnije, kako nas ne bi ometalo. Uglasit ćemo Sony Vaio Duo 13 i pogledati što sve ima na sebi. Za početak, u ovom prednjem dijelu u dnu se nalazi fizička tipka za aktiviranje, da tako kažemo, Windows 8 operativnog sustava dok ste u tablet modu. Kada ga otvarate, vidjeli ste i sami, samo se aktivira. U gornjem dijelu nalazi se dakle, HD kamera koja će vam dobro doći za videokonferencije. A ono što se nalazi sa stražnje strane, to je ovdje, dakle, to je kamera od 8 megapiksela, dakle, vrlo kvalitetna kamera koja snima prilično dobro i vjerujem da će vam se svidjeti kod snimanja svih multimedijskih sadržaja koji vas zanimaju. Ovdje u donjem dijelu, evo, pokazat ćemo ovako, dakle, nalazi se nekoliko tipki, tipka za pojačavanje, stišavanje tona i tipka Assist, poznata Sonyjeva tipka koja vam, da tako kažem, ulazite u njegovu konfiguraciju i možete ga popraviti, personalizirati, odraditi neke stvari dodatne. U ovom donjem dijelu, ovom hrapavom donjem dijelu, sve je metalizirano naravno, nalazi se jedan i drugi zvučnik, vrlo dobro rade, vrlo kvalitetan i glasan zvuk imaju, to ćete kasnije saznati tijekom ove recenzije. Dakle, vidjeli smo što se nalazi s prednje i zadnje strane. S bočne strane, evo, ako ste primijetili ovo što tu stišćemo cijelo vrijeme, to je tipka za paljenje i gašenje, a svi ulazi i izlazi nalaze se ovdje s gornje strane, dakle, kada bismo otvarali, to je sa stražnje strane, dakle, ovoga Vaio prijenosnika. Dakle, redom, a evo, možemo krenuti sa lijeve strane. Ovo je, dakle, veliki hladnjak, izlaz za vrući zrak, kombinirana SD ulaz za SD kartice i HG Duo kartice, dakle, onaj poznati Sony format. Zatim HDMI video izlaz, 2 USB 3.0 ulaza, kombo zajednički ulaz za slušalice i mikrofon i naravno ovo je struja, odnosno za punjač. Sam patent, sam način otvaranja, u stvari, možete vidjeti ovdje, dakle, patent od Sonya, kao što možete vidjeti, prilično to dobro radi, prilično zanimljivo i efektno, efikasno, i vjerujem da će se svidjeti mnogima i definitivno ćete biti viđeni kada vas neko primijeti sa ovim, recimo, tabletom u rukama, kada počnete raditi, onda samo ga otvorite i evo, često puta smo pokazali u ovom video dijelu na koji način se otvara i dosta je zanimljivo. Ono što se tiče same, ajmo reći, multimedije, dosta je zanimljiv, prilično to dobro radi, evo, možemo pokrenuti neki video prilog koji, evo, recimo, jedna komedica
i vidjeti naravno kako to radi. Radi prilično dobro, sama slika, zvuk, sve je u redu. Funkcionira zaista besprijekorno. Evo, možete vidjeti i sami. Dakle, premotavanje, gledanje, malo Charlie Sheena i njegove komedije. U ovom svom slučaju svi ti multimedijski sadržaji funkcioniraju prilično dobro. Što se tiče same glazbe, to nam se posebno svidjelo. Mi smo instalirali Winamp za ovaj trenutak, dakle za ovaj primjer. Sami ćete se uvjeriti koliko je dobar zvuk. Evo, slušajte. Malo ćemo premotati da dođemo do dinamičnijeg dijela pjesme. Evo, čujete i sami, stvarno sjajno svira. Dakle, možemo ga i zatvoriti. Zvučnici su tu i tu. Jako dobro, jako dobro. Evo, sve funkcionira besprijekorno. Treba se malo znati bolje snalaziti s time, ali dobro. Stvar je u tome da se morate naviknuti na rad touch ekrana, što možda nekima neće biti odmah od prve kao što je to i nama bilo, no u svom slučaju sve to funkcionira prilično dobro. Evo, dakle, što se tiče samog zvuka, videa, to je prilično dobro. Ono što ćemo vam još pokazati u ovom videu, a to je kako rade video igre. Naime, u ovom prijenosniku nalazi se Core i5 Intelov procesor iz četvrte generacije, dakle Haswell procesori, koji u sebi imaju osjetno pojačanu grafiku. Za one prosječne igrače neće vam trebati dodatna grafička kartica. Ovaj prijenosnik funkcionira i radi besprijekorno. U nastavku ćemo vam, dakle, pokazati još nekoliko zanimljivih stvari. Pokazat ćemo vam pozadinsko osvjetljenje tipkovnice. Snimili smo neke sadržaje vani i to ćete moći kasnije vidjeti u videu. A u ovom trenutku, dakle, idemo pogledati kako funkcioniraju video igre. Prva igra na kojoj ćemo testirati Sony Vaio Duo 13 je Deadpool, vrlo popularna nova igra koja se pojavila u zadnjih mjesec dana, recimo. Kao što i sami vidite, grafika je prilično je dobra, glatka koliko to može biti sa integriranom karticom, no u svom slučaju puno bolje nego treća generacija Intelovih procesora, a kao što vidite i sami detalji su prilično dobri. U stvari, ono što želimo pokazati ovom igrom je demonstracija koliko ovaj prijenosnik može biti zanimljiv i za one casual igrače. Evo, toliko ukratko samo o Deadpoolu. Druga igra koju ćemo isprobati biti će prava trkača igra s motorima MotoGP 2013. I evo, dok pokrećemo ovu igru MotoGP 13, možete vidjeti u pozadini i pozadinsko osvjetljenje, u stvari točnije rečeno, pozadinsko osvjetljenje same tipkovnice, koja je, dakle, odlična za rad po noći. Svidjet će vam se ovo, izgleda prilično dobro, ne znam koliko možete vidjeti na ovom videu, no u svom slučaju pozadinsko osvjetljenje tipki je prilično dobro, oku ugodno, svidjet će vam se. Naravno, mi krećemo sada sa utrkivanjem, krećemo sa MotoGP 13, vozit ćemo jednu utrku čisto kako biste vidjeli kako to izgleda i kako to može biti sa integriranom karticom. Inače, radi se o Intel HD 4600, dakle 4400 imamo u modelu Pro 13, a ovo je 4600, zvuk je odličan. Kao što i sami možete vidjeti, inače, rezolucija je Full HD, dakle na 1085, 1920x1080. Opa, malo slabije, teško je pričati i voziti istovremeno, no u svakom slučaju želimo vam u stvari pokazati kako funkcionira ova igra.
Evo, kao što vidite, sami može se voziti prilično dobro. Još jednom ponavljam, full HD. Opa, ovo smo namjerno napravili, čisto da vidite kako izgleda i ovaj dio. U svakom slučaju, dakle, može se voziti vožnje motora. Pogledajte detalje, prilično su dobri. Eto, toliko o ovom video dijelu. Dakle, video igre se mogu igrati, ne treba vam dodatna grafička kartica. Intel HD 4600 odrađuje odlično svoj posao. Evo, vjerujem da ste dosta toga vidjeli, naravno kompletnu recenziju moći ćete pročitati na našem portalu www.racunalo.com, ako je sada posjetite, već sada možete i pročitati tu recenziju. Naravno, ova sva ljepota nije jeftina. Sony Vaio Duo 13 u Hrvatskoj, dakle na hrvatskom tržištu, se pojavio po preporučenoj cijeni od 12.660 kuna. Što definitivno nije malo za ovakav prijenosnik. Vjerujem da će s vremenom, odnosno tijekom ljeta, da će mu cijena i pasti. Naravno, za ovakvu ljepotu trebate odvojiti i određenu sumu novca. U svakom slučaju, vrlo zanimljiv prijenosnik, neobičan, drugačiji, zato se zove Duo 13, zato ima sve te mogućnosti. Naravno, da ne spominjemo i posebno i nove tehnologije tipa NFC, koji funkcionira sasvim uredno na ovom prijenosniku, i još puno, puno drugih stvari koje ćete moći pročitati u recenziji. Eto, toliko. Moje ime je još jednom Božidar Komarić. Posjetite nas na našem portalu www.racunalo.com, pročitajte recenziju, pretplatite se na naš YouTube kanal, gdje redovito objavljujemo video recenzije najnovijih proizvoda na hrvatskom tržištu što se tiče tableta, smartfona, prijenosnih računala i drugih zanimljivih gadgeta. Eto, toliko. S naše strane, lijep pozdrav i vidimo se naravno na portalu.